Dobar večer, poštovani gledatelji, u novom izdanju Točke gledišta. Tema prigodna, Dan državnosti. Hrvatska danas slavi 28. rođendan. Rođendan kojeg ne bi bilo da nije naših branitelja koji su obranili našu domovinu i kojima vječno moramo i trebamo biti zahvalni. O ovoj temi večeras razgovaram s Mišom Đurašem, povjesničarom i braniteljem, i Ivom Lučićem, isto braniteljem, predsjednikom Dubrovačke HVIDRA i članom HDZ-a. Dobar večer i dobrodošli. Kako se osjećate na današnji dan? Hrvatska slavi 28. rođendan. Pa evo, prvo da čestitamo i gledateljima, gledateljicama, građanima, braniteljima, jer evo kako imamo najave da bi moglo doći do mijenjanja ovog dana, da iskoristimo priliku pa da im odmah na početku čestitamo. Možete li se prisjetiti kada je proglašena suverenost i neovisnost? Baš ovog dana teško. Sjećam se kada je juče bilo referenduma. Referendumskog pitanja 19.5. I onda nakon toga i ovo sve smo pratili većinom na televiziji, jer već su počela i ratna događanja u širem okolišu u Republici Hrvatskoj, tako da već smo se susreli s balvan revolucijom, nemirima, provokacijama, pobunom dijela srpskog stanovništva u Republici Hrvatskoj. Tako da sam taj dan, osim praćenja vijesti, ne znači baš puno u nekakvoj osobnoj memoriji sjećanja. Gospodine Lučić, vi sjećate li se tog dana, kakve su bile emocije? Pa pridružujem se čestitkama našim građanima, sugrađanima mi čestitao Dan državnosti. Pa ja sam bio totalno zbunjen u 5. mjesecu 90. jer sam 15 dana prije zašao iz one zloglasne nesretne JNA. Znači, bio sam totalno u medijskoj blokadi i svakoj ostaloj blokadi na Kosovu. 9 mjeseci ne dolazi doma, došao ovdje, čekali me prijatelji s barijacima, sa Ustani Bane, nemam pojma što se događa. A nama su pumpali glavu da je ustaška emigracija. Mislim, u tom kontekstu stigao sam na drugi krug prvih višestranačkih izbora i eto, sjećam se da se dogodilo nešto što se čekalo stoljećima. Osjetilo se bilo u cijelom narodu. Što za vas osobno znači Dan državnosti? Pa Dan državnosti znači osobno za mene puno, jer puno se uložilo u taj dan, a moram reći državnosti. Znači, samim našim sudjelovanjem od početka, evo živi smo sudionici, ja i gospar Mišo, od samih početaka znamo koliko je krvi, znoja i suza i pa na kraju smijeha uloženo u sve to i mislimo da se to ne vrednuje baš, ali evo, nadamo se da će biti bolje. Kad kažete ne vrednuje, tko ne vrednuje? Pa općenito klima nije u društvu. Dobro, evo pogledajte danas u gradu koliko imamo bandjera po balkonima i pogledajte što radi Amerika, neke druge zemlje, neke drugi narodi kaj im je takav dan. Što imamo 28 godina nakon? Jesmo li dobili ono što smo očekivali? Jeste li vi zadovoljni? Imamo jako puno. Još smo tu. One glavne ciljeve koje smo imali i koji su se nametnuli, riješili smo vrlo uspješno, obranili smo domovinu, sudjelovali smo u stvaranju, međunarodnom priznanju, dali svoj doprinos i u vremenu nakon domovinskog rata isto tako. Tako da ne trebamo baš puno žaliti za svim tim što se dogodilo. Vjerojatno će se prave vrijednosti i pravi rezultati svega ovoga možda vidjeti negdje kroz neki povijesni odmak, pa će se onda vidjeti i moći prosuditi koliko je bio. A sad ne može to prosuditi i vidjeti te prave vrijednosti? Teško, zamagljeno je sve. Evo i sam dan je čista politizacija. Cijelo vrijeme od domovinskog rata na ovamo problematiziramo i politiziramo
taj dan. Dan državnosti, znate i sami, slavili smo ga do 2000. godine, 30. svibnja 2001. godine je promijenjeno i počeli smo ga slaviti 25.6. Ujedno i tada došlo je do promjene vlasti. I danas nam pričaju o tome kako se radilo o pokušajima detuđmenizacije Republike Hrvatske, pa se sad kao radi o pokušajima tuđmanizacije i tako, a sam dan državnosti, to je dogovoreni dan, onaj za koji mislimo da ga moramo imati i da ga trebamo imati, i to nije dvojbeno, stvar je samo kad ćemo se odlučiti da ga imamo. To je taj dan, i kod ovog dana i kod svih ostalih dana, evo, Ivo, i znamo kako je išlo i s danima branitelja. I obojica ste branitelji. S danom, evo, dan pobjede, pa je postao dan pobjede i domovinske zahvalnosti, pa je onda malo kasnije postao i dan branitelja. Da pitam gospodina Lučića, tako da, vi kažete da je politizacija praznika, državnog praznika. Biste li se vi usuglasili da je riječ o politizaciji dana državnosti? Vi ste momenta, ujedno i član HDZ-a. Jesam svakako, ali politizacija se dogodila u momenta kada je datum promijenjen iz sam Bog zna kojeg razloga je promijenuti. Zbunili smo naciju, zbunili smo narod, zbunili smo međunarodnu zajednicu. Kad će nam čestiti, mislim, bespotrebno, kažem. Ja. Onda ste obojica suglasni da nije trebalo mijenjati? Pa ne, ako... Moje osobno mišljenje je da nije trebalo mijenjati. Nije bilo razloga da se mijenja. Moglo se odlučiti ovako i onako. Ima zemalja u svijetu koji imaju više tih dana. Više tih dana državnosti baš. Znači, odredite, odlučite, donesete odluku i vidite koji je to dan koji vam je jako važan iz nekog razloga. Evo, ovako, ne šireći puno temu, 30. svibnja, koji je bio dan državnosti, sve odluke, osnivanje sabora, sve proglašenje predsjednika doktora Franja Tuđmana predsjednikom predsjedništva Socijalističke Republike Hrvatske. Sve se dogodilo prije Domovinskog rata. U primisli tada nije bio Domovinski rat, kod Domovinski rat. Ni ono što nas je sve čekalo, ni agresija, ni sve ono što smo prošli. Ovaj datum, 26.5. ima i tu, i za i protiv. Jednako tako je to mogao biti i dan međunarodnog priznanja. Bilo je nekakvih, ja se sjećam toga, i inicijativa, kad se govorilo o danu državnosti, smatralo se da to treba biti nekakav dan koji će pokazati dužinu naše državnost. I onda su se vraćali u 9. stoljeće, 879. godinu, pa je bilo prijedloga da se vrijeme kad je papa Ivan VIII blagoslovio Branimira i hrvatski narod i hrvatsku državu, da to bude taj dan. Jednostavno, radi se o tome koji ćete dan odabrat, ali kad ga odaberete, vi morate nešto, pogotovo ako je državni blagdan, onda državna vlast mora učiniti nešto da on zaživi. Nije dovoljno reći, ljudi ne razumiju. Zašto bi ljudi razumijeli? To je stvar koja je državni blagdan. Odluku donosi sabor. Prema tome, treba objasniti ljudima, treba pokazati ljudima i... Mislite da politika dovoljno dobro ne objašnjava ljudima, nego da donose odluke i onda se ljudi
Pa evo, sjetit ćete se svih blagdana. Ne mora to biti dan. Dan državnosti. Evo, sjetite se, Ivo će se jako dobro sjećati. Evo, dan pobjede i domovinske zahvalnosti i dan branitelja. Prije 10 godina nije se, u Dubrovniku se nije znalo. Ja osobno, zajedno s ravnateljicom, sam nosio gore Nasrić, peo se na skale i stavljao zastavu Republike Hrvatske. Niko nije primjećivo ni da je gore, ni da je nema. Sjetite se dana dubrovačkih branitelja, koji je bio otprilike seoska zabava. Pa smo došli do toga. Evo danas, dan branitelja... Sve je proces u stvari. To je neko... Trajanje. Jasno. I ako vi ne uložite i određeni napor i dobru volju i osjećaje, emocije koje su nas onda vodile, ako to ne objedinite, ako ponovo ne objasnite na dobar način mlađim generacijama, pogotovo koje su rođene nakon rata, nećete objasniti ništa i njima će ovo biti dan koji svaki drugi. I onda dođete na to da uzmemo i pođemo, pogledamo po gradu i vidimo da nema hrvatskih zastava, nema, što je još gore, nema prazničnog raspoloženja i onda ste tu gdje ste. A ako uložite i kao društvo i kao vlast, ako uložite i angažirate i ponovo stvorite nekakvo zajedništvo i vratite ljude u te dane, objasnite im one stvarne ljudske vrijednosti koje su stvorene u tom, ja vjerujem, najznačajnijem razdoblju hrvatske povijesti općenito, onda rezultat ne može izostati. Vi danas imate dan pobjede i domovinske zahvalnosti gdje imate koncert, imate cjelodnevni program, imate koncert ispred Svetog Vlaha, imate simfonijski orkestar, imate ljetne igre, imate muzej domovinskog rata, da se malo i reklamiramo, jel? Imate cjelodnevni program i vi od ljudi ne možete doći na stradun tog dana. Od stranaca, domaćih, nema toga ko neće doći. Vi ste to jako lijepo prezentali, ali evo, moram napomenuti prije nego što uzmemo kratki predah i odemo na reklame, moram spomenuti kako se i naši gledatelji uz vas dvojicu mogu uključiti u emisiju, mogu je kreirati, mogu izraziti svoje mišljenje, postaviti pitanje na poziv 356 na telefonski broj 356031, a sad idemo malo predahnuti pa se vraćamo ponovno u studio. Cijenjeni gledatelji, ponovno smo u studiju. Ako ste se tek sad uključili, tema prigodna, Dan državnosti. Moji gosti Ivo Lučić i Mišo Đuraš. U emisiju se možete uključiti i vi, možete je kreirati i vi. Možete iznijeti vaš komentar, postaviti pitanje mojim gostima. Telefonski broj će biti ispisan na dnu ekrana. Mogu ga i ja ponoviti, 356031. Gospodine Lučić, datum hoće mijenjati vaša stranka, HDZ. Predsjednik vlade Andrej Plenković je predložio kako bi bilo super da od sljedeće godine Dan državnosti se obilježava 30. svibnja. To želi i predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Evo vidimo i novopečeni kandidat Miroslav Škoro. I on to isto želi. Mogu vam pročitati njegov status. On je komentirao na svom Facebook profilu. Taj dan su nam, kao i puno toga, jednostavno uzeli. Vratit ćemo 30. svibnja kao Dan državnosti, vratit ćemo državu narodu i ništa nas na tom putu ne može zaustaviti. Kako vi to komentirate? Ne bih komentirao Miroslava Škora. Zašto? Pa zato što to su populističke priče. Datum treba vratiti jer je bezrazložno je mijenjan i treba ga vratiti tamo gdje mu je mjesto. Što je gospodin Mišo rekao, taj dan je ustanovljen Sabor, izabran je predsjednik u Saboru tad i sve važne odluke za Republiku Hrvatsku su donesene i mislim na kraju će opet odluku donije većina u Saboru, ali mislim da će se to i dogoditi. Kažete da ne biste komentirali Škora jer su to populističke priče, ali onda populizam i od strane HDZ-a, premijera Plenkovića i predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. Oni isto žele, isto što i on. Jer to je predsjednica i predsjednik vlade.
A ne zato što ste u istoj stranci? Pa naravno. Gospodine Đuraš, kako vi komentirate? Cijela ta... Čuli što sam pročitala ovaj status od gospodina Škora? Pa to radi se o populizmu i to je definitivno tako, jer ovdje umjesto da vratimo dignitet i Domovinskom ratu i hrvatskim braniteljima. A vraćaju li naši političari dignitet Domovinskom ratu i hrvatskim braniteljima? Ili ga koriste? Pa evo, mi se bavimo se ovim, pokušavamo revidirati povijest, pokušavamo je prekrojiti, a nismo je ni ustanovili povijesnu istinu. Ne znamo uopće o čemu govorimo. Vi to povijestničar sa sigurnošću možete tvrditi. Evo, kako bi vam to dokazao, ovo moje mišljenje? Evo, danas sam slučajno vidio gospodina Vladimira Šeksa koji je sudjelovao u pisanju sve ove tri odluke koje se vežu uz državnost, neovisnost i osnivanje sabora. 25.6. je Ivica Račan kao predsjednik SDP-a uvjetovao, barem po riječima Vladimira Šeksa, da u ovu odluku o razdruživanju treba ući i članak o tome kako će Hrvatska u nekim promijenjenim uvjetima ući u Jugoslaviju. I da je ta otklonjena, to traženje Ivice Račana, na što je pola vijećnika SDP-a napustilo sabornicu, a za ovu odluku 25.6. je ostalo 26 pripadnika SDP-a koji su glasali protiv. I sad imate situaciju da se taj dan uvodi od iste te SDP-ove vlasti 2001. godine umjesto 30.5. i dana osnivanja sabora, a očito je da i to na inicijativu gospodina Iva Škrabala iz HSLS-a, jednog od vođa HSLS-a koji je to predložio i to je usvojeno 2001. godine. A to je odluka koja ni u kom slučaju ovoj strani SDP-u ne ide u korist. Jer, eto, proglašavaju državnim blagdanom nešto protiv čega su već bili. Slažete li se vi, gospodine Lučić, sa vama? U potpunosti se slažem sa gospodinom. Nemate ništa dodati? Pa nemam što dodati, jer kažem, rekao sam malo prije da nije... Ako vlada ima instrument i sabor, neka donesu to, a sve drugo je populizam, znači onaj komu je narod dao povjerenje, može to promijeniti. A neko drugi, ne znam, ne vidi načina koji bi to promijenio, osim pustim pričama. 2001. godine je došlo do promjene vlasti. Narod radi nečega nije bio zadovoljan i došlo do promjene vlasti. Umjesto da popravljaju to što su trebali popraviti, oni su se bavili mijenjanjem dana državnosti. Ja ne znam onaj drugi izraz osim politizacija, i to kad sam rekao, to je u kontinuitetu politizacije. Cijelo vrijeme ne vjerujem osobno, ovo sve govorim osobno, ne vjerujem da je i sadašnje bavljenje, ako se ne bavimo srži i biti problema, išta drugo osim igre za narodne mase. Recite mi, jedna agencija je ususret Danu državnosti provela istraživanje da vide koliko Hrvata uopće zna
što se danas obilježava. Poražavajući su bili podaci. Trećina Hrvata mislim da ne zna. Kako komentirate to, gospodine Lučiću? Zašto je to tako? Pa, to je ono što je gospodin Mišako, nismo uložili u to. Znači, generacije koje su to živjele i prošle, donekle pamte. Mlade generacije kroz školski sustav, kroz izobrazbu, kroz obrazovanje, nismo im prezentirali to dobro. Znači, školski sustav je zakazao u potpunosti što se tiče Domovinskog rata i stvaranja Republike Hrvatske i svega ostaloga. I tu je srž problem. Evo, nekoliko dana, ja ću povjesničarski, naravno, nekoliko dana prije donošenja ove odluke 25.6. Evropska zajednica kaže da neće podržati nikakvo jednostrano odvajanje i prekrajanje granica Jugoslavije. Hrvatski sabor nasuprot tome donosi odluku. Donose i Slovenci. Dva dana nakon toga počinje rat u Sloveniji. JNA napada Sloveniju. Dan nakon proglašenja ove odluke, što daje ovoj odluci na težini i pokazuje što se stvarno događalo u Republici Hrvatskoj kroz tu godinu dana od 35. do 25.6.1991. godine, je taj 26.6. JNA, koja je do tada glumila tampon zonu između hrvatskih snaga i pobunjenih Srba u Republici Hrvatskoj, staje otvoreno na stranu pobunjenih Srba. Mi povjesničari 26.6. držimo početkom oružane agresije na Republiku Hrvatsku i to od strane JNA zajedno sa pobunjenicima u skladu s velikosrpskom politikom. 26.6. JNA zajedno s pobunjenim Srbima na Banovini napada Dvor na Uni, napada postaju policijsku u Glini, zarobljava i muči hrvatske policajce i redarstvene. Znači, kreće Domovinski rat i to u onoj najkrvavijoj varijanti. Počinje lagano otvorena agresija na Republiku Hrvatsku. I po tome, recimo, i taj datum i te odluke imaju jako veliku važnost. Jer ne smijemo zaboraviti, samo od 8. mjeseca 19.28. kada imamo ono izjašnjavanje o autonomiji i proglašavanje autonomije od strane srpskog dijela srpskog pučanstva, jeli, u Kninu, od tada do negdje 5.6. mjeseca 1991. godine, znači do ovih odluka, vi ste na teritoriju Republike Hrvatske imali preko 200 oružanih što sukoba, što provokacija, što miniranja puteva, incidenata u kojima je poginulo negdje između 70 i 80 hrvatskih policajaca i dobar dio civilnog stanovništva. Moram vas prekinuti, kad sam spomenula kako dobar dio Hrvata ne zna što se danas obilježava. Sad me zanima što mislite, znaju li Dubrovčani što se danas obilježava? Pa ništa više ni manje nego u ostalim dijelovima Hrvatske. Mi smo danas napravili Vox Populi, pitali smo naše sugrađanke i sugrađane znaju li što se na današnji datum obilježava. Idemo sad poslušati petominutni prilog, pogledati, zamolit ću režiju da pusti prilog pa se vraćamo u studio. Hvala.
Znate li što se danas obilježava? Dan državnosti Republike Hrvatske. A bi li se trebao obilježavati 35. kao nekad? Ne znam, ja... Moguće, to je od dan kad je bilo prvo zasjedanje Sabora Republike Hrvatske, više stranačkog, ne znam, današnji dan, ali današnji dan čini mi se vrlo bitan radi toga što je donesena ona, kako zove, deklaracija o neovisnosti ili tako i ostalo što je Sabor donio. No se vi sjećate toga? Sjećam se, dobro, dosta sjećam. Jeste li bili sretni? Jesam. A bi li se trebao dan državnosti obilježavati 35? Ne, 35. ne danas. Vi ste zato da se obilježava 35. kako je i bilo. Što se danas obilježava? Koji praznik? Praznik dan državnosti. A zašto dan državnosti? Zašto? Zato što je postala država Hrvatska, samostalna država. A bi li trebali ponovno dan državnosti obilježavati 35. kao i prije? Ne znam za to, ali ne može biti sad... I danas pa da bude nakon 20 dana ili mjesec dana ponovo dan državnosti. A dan državnosti, da. Yes, a yes. Iz HDZ-a kažu da bi oni bi vratili da se obilježava 35. ponovno. Pa nije loše. Mislim da je to dobro, da tako treba biti. Znaš li što se danas obilježava? Dan državnosti. Jesi li ponosan što imamo samostalnu i neovisnu državu Hrvatsku? Pa trebao bi biti. Trebao, a nisi? Pa dobro, s obzirom kakvo je stanje i sve, ali... Ali opet jesam, jel, Bože moj, to je naš. Neka ga obilježe kako će, ali svaki dan gore. Ili prije ili sada, sad je gore nego je bilo. Jeste li vi sretni što imamo samostalnu i neovisnu državu? Jesmo, da rade pametni ljudi u njoj, ali ne rade pametni ljudi, pa onda ne, svejedno. Ili prije ili sada. Znam. A što? Dan državnosti. Bravo. A bi li se trebao dan državnosti obilježavati 35. kao nekad? Ne znam, svejedno. Vama to ništa ne znači? Obilježava, neko obilježavaju i lijepo je obilježiti, a zbog čega je 30 ili 25 i ne mogu. Jeste li vi sretni što imamo neovisnu i samostalnu državu? Jesam, fino je, lijepo je. Jeste li zadovoljni životom u Hrvatskoj? Jesam, meni, ja sam umirovljenik, 77 godina, star džeturum. Što vama predstavlja dan državnosti? Ne znam što bih rekla. Jeste li ponosni što ste Hrvatica, što normalno. Živite u samostalnoj i neovisnoj? Normalno, to da, to u svakom slučaju. Da. Jeste li zadovoljni životom u Hrvatskoj? Pa donekle. Trebalo bi, Račan je to prebacio na današnji dan, ali trebalo to biti kad je bilo 30. da su država tada. I bilo bi to u redu da bude tada. Što vama znači dan državnosti? Puno. Što je to puno? Se bori za ovo. I ste branitelj? Tako je. I onda vam puno znači što imamo danas samostalnu i neovisnu državu? Naravno, naravno, naravno. Jeste li zadovoljni životom u Hrvatskoj? Moglo bi puno i bolje. U kojem segmentu? Pa recimo umirovljenicima plaće, radnicima plaće, tako, puno je bolje, bi bolje, ali eto, prošlo je vrijeme na puno, ali ništa je poboljšalo nije. A to je najveći naš blagdan oslobođenja i naše države. A bi li se trebao obilježavati kao prije 35. možda? Pa ja ne znam, to neki jači odluče. Osjećaj su bili veliki i nada velika, ali sve pošlo naopako. Kako? Pa lijepo, evo, ništa nije u redu. Ništa kako smo mi očekivali. Što ste vi očekivali konkretno osobno? Pa malu Kaliforniju, ali nismo dobili ništa. Kakve su bile emocije taj dan? Slušajte, kako su... Super su bile emocije. Zadovoljstvo, sreća. Jeste li zadovoljni životom u našoj državi? Pa tako, tako. Jesi. Treba misli pozitivno. Čini mi se, kad pogledam, evo danas slučajno sad sam bio dole do Gruža, na dva sam mjesta vidio zastave Republike Hrvatske u izlogu. Nigdje nije da zastave nema. To je osnovna stvar, mislim, nepoštivanje, ne samo današnjega dana, nego inače i prije, bilo koji državni praznik, ja nigdje zastave ne vidim. Osim tamo ono koji drži stalno, policija, carinarnica, nemam pojma, državne pošta i tako da je, tu stoji zastava stalno. Je li to po vama poražavajuće? To je za mene nevjerovatno. Zapravo što ste vi rekli, poražavajuće upravo.
456-031, broj telefona na koji možete nazvati i uključiti se u emisiju. Možete ostaviti komentar, postaviti pitanje mojim gostima. Čuli smo što kažu naši sugrađani, naše sugrađanke. Mišljenja su onako dosta podijeljena. Rekao je jedan gospar, očekivao je malu Kaliforniju, ali evo, od Hrvatske čini se ništa što se tiče male Kalifornije, gospodine Lučić. Oni koji su živjeli u onom sistemu i znaju da nije baš tako. Da nismo mala Kalifornija, nismo. Jesmo li na dobrom putu? Mislim da jesmo. A kad ćemo postati mala Kalifornija? Kažete da smo na dobrom putu. Na dobrom koliko treba putu, proći pa godina da Hrvatska se može nazvati malom Kalifornijom? To samo Bog zna, ali eto, imali smo i taj nesretni Domovinski rat koji nas je sigurno puno nazadio. Pa sam Dubrovnik je sad negdje na standardu turizma koji je imao 88. i 89. Znači, koliko je godina prošlo od samostaljenja, mi smo se tek sad vraćamo na one nivoje što se tiče turizma i to. Biće pomalo, sve skupa ide, a svi bi mi preko noći, nismo bitni mi, mi smo tu prolazni, bitna je Republika Hrvatska, ona ostaje zauvijek i generacije poslije nas će uživati plodove našeg truda i što sam malo preko krvi, znoja i svega ostalo. Imamo jedan telefonski poziv, na liniji je Filip. Filipe, dobar večer, dobrodošli u Točku gledišta. Dobar večer, pozdravljam ekipu u studiju, moje drage kolege branitelje. Evo, čini se da nam se Filip izgubio. Recite mi... Tu ste, Filipe. Dobar večer, dobrodošli. Hvala lijepa. I vama svima u studiju. Izvolite. Evo, pozdravim ekipu u studiju. Znam svi ekipu u cijelu, znaju i mene. A ovo što promjena datuma, to je za mene isto kao da mijenja još dan rođendana. A rođendan je 35. naše domovine. Vi ste onda protiv mijenjanja datuma? Tako je. A što mislite ovima koji žele promijeniti datum? Ja ne bi mijenjala. Vi ne biste mijenjali. Mijenjao bi da na 35. normalno. Aha, vi biste promijenili, vratili na 35. Tako je, kako i treba. Kako je i bilo do 2001. Tako je. Jel imate još što komentirati, postaviti možda pitanje? A ništa drugo, sam pozdrav sve branitelje gdje bili i svima čestitam na današnji dan, što bi trebalo biti 35. Hvala vam. Molim lijepo, ugodan večer. Hvala. Recite. Evo, sad sam se nešto sjetio, vi ste u pitanju, ste nas pitali što smo radili na Dan državnosti. Ja, kad sam govorio, ja sam mislio ovom danu državnosti. Onog dana državnosti se puno bolje sjećam nego ovog dana, jer je bio posebni vidite dan. Vidite kako je sad tu ta konfuzija se stvorila. Ali je bio i očito se nešto dogodilo kad se to izgubilo. Ali, recimo, to je bilo prenošeno u cijeloj Hrvatskoj. To je bila masa od 200.000 ljudi. 200.000 ljudi u Zagrebu na trgu i okolo, trgu, a preko milijon ljudi pred TV ekranima. To je doista... Da. Vi ste imali inauguraciju predsjednika odjednom. Događalo se, točno ste u zraku osjećali da se događa nešto veliko. Što ovdje niste za sadašnji dan državnosti, ali opet vam govorim, stvar je u tome, mi ne smijemo zaboravljati sve te datume. Glavni problemi dolaze zato što ne poznajemo uopće povijest i ne znamo što se događalo u Domovinskom ratu. Gospodin Lučić je sad spomenuo i rekao kako bi tu trebalo kriviti školski sustav, jer naš školski između ostalog. Koga još? I politiku, i školski sustav, a i ukupno društvo, naravno. U biti svi mi snosimo dio krivice, kao društvo. Pa i vi mediji. Tako je. Tako. Evo, i mediji. Ja sam 10 godina je kolegica, sadašnja ravnateljica Varina Jurica Turk i ja još duže vremena smo radili na tome da se u jednom Dubrovniku, koji je bio ključan u svim ovim ratnim događanjima za
konačno međunarodno priznanje, jedini grad u Hrvatskoj koji je izdržao 7 mjeseci potpune opsade. Grad heroj. I ja sam ponosan što sam građanin ovog grada. Je trebalo tom gradu 10 godina da dobije muzej Domovinskog rata. Je li vam to govori sve? Imali ste odluku vlade iz 2005. godine, vlade Republike Hrvatske koja je osnovala povjerenstvo u kome su sjedali svi ministri iz tadašnje vlade. Predsjednica vlade bila Jadranka Kosor kad je donesena odluka da se osnuje mreža muzeja Domovinskog rata kao jednog od segmenata u očuvanju sjećanja, u proučavanju, u prezentaciji i u stvaranju ovog drugačijeg okruženja i punijeg razumijevanja veličine Domovinskog rata. I od tada nama je trebalo 10 godina i uspjeli smo biti prvi muzej Domovinskog rata u Republici Hrvatskoj. Evo sad nismo jedini, jer je u Splitu osnovan drugi muzej Domovinskog rata. A da o ovim ostalim institucijama ne govorim. I onda kad imate udruge koje bi puno više radile kad bi imale više sredstava, evo danas gledam primjer, u Benkovcu su se sastali tenkisti na 29 udruga iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, njih 300-tinjak branitelja sa stjegovima, došli su, druže se. To je smisao tog dana državnosti. Ali evo imamo, kao što je rekao jedan gospar u prilogu, imamo situaciju, on je primijetio da nema zastava baš puno po gradu. Pa, ne znam. Jeste li vi danas napravili? Ja sam primijetio osnovno da napravio sam živ. Imaju institucije. Institucije imaju. Sad, ne znam da li je zakonska obaveza svim privrednicima i da imaju zastavu. Ako je zakonska obaveza, onda to moramo sankcionirati. Mislim, ako imaš zakonsku obavezu da poštivaš državu u kojoj živiš, u kojoj djeluješ, u kojoj radiš, stavi zastavu. Ako nemaš, onda je to osobna stvar svakoga od nas. Kako bi vi onda to sankcionirali? A mislim kako bi sankcionirali, novčano. Novčano. Pitajte u Americi kako oni sankcioniraju. Nepoštovanje himne, države, ustava i svega. I neplaćanje poreza, kako se u Americi kažnjava. I to je državnost. Županija je podijelila, stiglo nam je i priopćenje da je Dubrovačko-neretvanska županija podijelila 220 zastava. Mislite da su svi iskoristili te zastave? Ne znam, jesu li vidjeli kome, ti koji su dobili, jesu ih izvjesili? Jeste vi primijetili da nema baš puno zastava po gradu? Evo imamo fotografiju iza na Cedunu, to baš lijepo. To je ovo što Ivo govori. Kažem vam, mi smo zaraženi zastavama. I pratile su nas u tom dijelu burnom života te zastave i volimo ih. I kad smo obilježavali 20. obljetnicu Dana Dubrovačkih branitelja, kad smo ovdje napravili na Stradunu, najvažnije nam je bilo svim pripadnicima postrojbi da bude njihova zastava. Nismo imali u ratu, ali smo ih htjeli. Sad. I jednostavno, taj odnos prema zastavi, odnos prema državi, odnos prema Domovinskom ratu, odnos prema državnosti se izgrađuje i stvara. I onda očito je da da treba uvesti sankcije. Ni u prijašnjim sistemima, ni u demokratskim, ni u nedemokratskim, nikad to nije bilo prepušteno volji pojedinca. Zastava nije komad krpe. Svaki poginuli branitelj i preminuli sad je prekriven sa hrvatskom zastavom. Zastava nešto više od samog platna, od te krpe. Morate imati odnos prema toj zastavi. Moramo imati odnos prema toj zastavi. To nije krpa. A mi ga danas imamo, nemamo? Manje nego što bi trebali. Puno manje nego što bi trebali imati.
Recite mi, uvijek dan uoči Dana državnosti i organizaciji grada i županije budu položeni vijenci, zapaljene svijeće, uvijek dan prije. Bi li trebalo na današnji dan nešto organizirati po vama? Evo, ja cijeli od nakon Domovinskog rata upustio sam se u ovaj drugi rat. Eto, konačno smo ga i napravili i ako se sjećate, Muzej Domovinskog rata je počeo svoje djelovanje na dan pobjede Domovinske zahvalnosti i dan branitelja, 5.8. Svake godine, još od 2001. i 2. smo tradicionalno i za dan branitelja i za Dan Domovinske zahvalnosti, za bilo koji od ovih praznika, ukoliko smo bili u mogućnosti, organizirali neki program koji je usklađen s proučavanjem Domovinskog rata, poučavanjem prvenstveno mladih, a onda i ostalih, ili izložbama, ili predavanjima, ili tribinama, javnim događanjima. A što smo danas na Dan državnosti u gradu? I evo, recimo, što se dogodilo, danas nismo imali ništa. A zašto? Jer, zašto je to tako? Jer Muzej Domovinskog rata nije pripremio. Mi smo planirali, evo ja moram biti otvoren, mi smo planirali i ovaj 26. imamo gotovi program, trebao je biti u tvrđavi Imperial na Srđu, jer jedino to priznajemo kao simbol herojstva i pobjede u Domovinskom ratu, ne samo dubrovački, nego sve hrvatski, jer je udio Dubrovnika toliki u Domovinskom ratu dubrovačkih branitelja i građana. I mi smo imali u sklopu Orlandove godine i pripremili smo izložbu, bili Orlandove ratne godine, gdje bi prikazali dio onog ratnog dekora Straduna i događanja najvažnijih iz Domovinskog rata koji su se upravo događali na središnjem trgu ispred Orlanda. Gospodina Lučića, je li možda recimo HVIDRA mogla nešto danas organizirati? Ili... Pa HVIDRA sama nije mogla, a da li su sve udruge skupa mogle organizirati? Jeste li razmišljali o tome? Pa razmišljamo, meni je to pitanje upravo sad palo. Razmišljamo često, ali kao što mi je rekao, bez nekih sredstava, bez neke potpore šire, jače i samog društva i svega skupa, mi to ne možemo organizirati. I tu je uvijek i Muzej Domovinskog rata bez branitelja i bez potpore grada neće napraviti ništa. Jeste li zadovoljni potporom grada? Da. Evo, osnovali su nas. Da može bolje, može bolje. Ali niko nam... Ali jeste li zadovoljni suradnjom grada? Pa suradnjom grada smo zadovoljni u onom segmentu. Evo vidimo, pokrenuta je inicijativa za dodjelu ovih parcela na Nuncijati famboznih, o kojima već govorimo više od desetljeća. Ide izgradnja ovih stanova u Mokošću za mlade i za branitelje. Grad je sufinancirao, što mu nije zakonska obaveza, po 100.000 kuna svaku stambenu jedinicu. Događa se, mislim, puno bolje nego prije. A je li to dovoljno? Mislim da još uvijek nije. Onda potom je grad radi punom parom, što ste rekli. Možemo slobodno konstatirati kako su dubrovački branitelji zadovoljni tretmanom. Pa dubrovački branitelji su manje više zadovoljni tretmanom. Zadovoljstvo je osobna stvar. Ne možete vi imati kolektivno zadovoljstvo i nezadovoljstvo. Možda nekim stvarima da, ali u tim životnim to su, znači, stambeno zbrinjavanje. Nekome je to dugo, nekome je kratko. Neki su nam kolege preminule, nisu dočekali stambeno zbrinjavanje. Sve skupa to sporo ide. A ne kažem da je Nova Gradska uhvatila se u koštac s tim i na dobrom je putu da riješi taj problem. Hoće li ga u konačnici riješiti 100%, nisam siguran, ali dobrim dijelom hoće. Komunicirate, pretpostavljam, s braniteljima. Kako dišu po pitanju ovoga što ste vi sad naveli ovih svih projekata? Jesu li zadovoljni? Pa slušajte, branitelji su vam, to sam već jedan put neđe rekao, individualni. Znači, onaj koji je riješio problem, njega više to ne dira.
onaj ko nije, on nije zadovoljan. To je tako u stvari, to je životno i to i razumijem. Idemo još jedan put napraviti jedan kratki predah pa ćemo se vratiti u studio. Ponovno smo zajedno cijeljeni gledatelji u studiju, tema Dan državnosti. Gospodine Lučić, neki će reći imamo samostalnu, suverenu, neovisnu državu. Međutim, mnogi su mišljenja kako smo u biti sluge Europske unije, kako smo sluge NATO-a, kako je to samo krinka da smo neovisni, slobodni, samostalni. Biste li se vi s time usuglasili? A slušajte neku ruku, ne bi se suglasio, ali ako smo mi ušli u te asocijacije, onda moramo igrati po tim pravilima. Ne možemo biti mi u Europskoj uniji pa vodimo zajedničku evropsku politiku. U NATO vodimo zajedničku obrambenu politiku. Ne možemo mi sreći, neće naš vojnik ići u Litvu, u Poljsku. Mi smo u NATO, će sutra doći taj vojnik neki tu kod nas, ne znam. Jesam li osnovno zato, veći sam pacifist nego iko poslije svih ovih godina koje sam proveo u Domovinskom ratu i u vojsci, ali jednostavno smo u tome smo i moramo se ponašati po tim pravilima. Kažete moramo se ponašati po tim pravilima, ali onda u kojem smo dijelu neovisni i samostalni ako se moramo ponašati prema nekim tuđim pravilima? Neovisni smo, samostalni smo, pa nismo imali 900 godina. Kažem, kad smo spominjali Dan državnosti, spominjali smo i branitelje. Ja bih ovom prilikom spomenuo i hrvatsku dijasporu, koja je vodila jedan rat desetljećima, ginula na ulicama po Europi, po Njemačkoj, po Francuskoj, po Kanadi, koja je držala tu vatru da se ne ugasi, jer ovdje se nije mogla držati. Držala je i sama crkva, okupljala je narod. Sve skupa je to državnost. Jesmo li mi samostalni? Samostalni jesmo, ali kažem, ako smo u tim asocijacijama, ponašamo se po njihovim pravilima. Ili jesmo ili nismo. Mislim, evo imamo mi Vučića, on neće niđe. On je sam za sebe dobar. Kako će mu to završiti, ja ne znam. Jesmo li Evropska unija, 220 miliona Pelješki most? Uzet ćemo ih, ali prava i obaveze. Jesmo li samostalni? Pa, u ovom cijelom sustavu jesmo. Jesmo. Prihvatili smo taj sustav i ne možemo govoriti da smo robovi. Što bi bilo da ga nismo prihvatili? Znam da je teško odgovoriti što bi bilo kad bi bilo, ali... Pa ne znam, vjerojatno se ne bi znalo uopće za Hrvatsku, nego bi taj hrvatski san i dalje sanjali. Sanjali bi hrvatski san i dalje. Mislim, povodimo se što smo mi pametniji od jedne Njemačke, jedne Francuske, Engleske, Španjolske, ako su oni, a da mi nismo. Jesu oni sluge Evropske unije? Mislim, svi smo sluge Evropske unije. Sve ovo što se događalo i sve ovo u čemu smo sudjelovali mi, ko mali ljudi, jeli. Dali smo nekav svoj doprinos, eto imamo tu čast, nije to do naše pameti i do naših sposobnosti, ali eto posrećilo nam se pa smo nakon stoljeća i stoljeća stvorili samostalnu suverenu Republiku Hrvatsku. Ljudi su slobodni, odlučuju, imaju nekakvi sustavi državni koji normalno koji kod svake države, jednostavno imamo demokraciju i imamo sustav i sad je na novim mladim generacijama da to nastavi. Mi smo svoje dali i napravili smo najviše što smo mogli i najbolje što smo znali. Mi možemo kriviti politiku, ali politika je došla, mi smo izabrali. Uvijek većinom, to vam je demokracija, znači mi smo politika. Onoliko koliko smo utjecali, eto. Ali opet ne možemo pobjeći od činjenice kako dobar dio hrvatskog naroda je nezadovoljan, kako dobar dio hrvatskog naroda je iselio iz države koju su godinama, stoljećima sanjali. Pa, ajmo reći da su to ekonomski imigranti. Svaki je slobodan pođe zaraditi gdje mu je bolje i ne kažem da je jedan dio mladih ne ide radi sustava koji dobrim dijelom još uvijek neštima kod nas.
neke stvari još ne klapaju, još nisu legle na ono mjesto gdje bi trebali biti. Ali svaki ima slobodnu volju polje gdje mu je bolje, gdje će bolje zaraditi, gdje mu je bolje za njegovu djecu, gdje on misli da mu je bolje. Zapustili smo mi nesredno Slavoniju kada je bila hraniteljica svega devastirana, zapuštena, da ne govorim. Je li to poražavajuće? A slušajte, poražavajuće. Evo vi sad to recite kao obični građani, ne morate govoriti kao političar, ponovno diplomatski upakirati. Je li po vama poražavajuće da imamo danas ovakvo stanje u državi? Pa slušajte, stanje u državi, ne znam, vi, gospođo Marija, niste živjeli u onom sistemu, pa ne znate što je stanje u državi. Mislim da je standard puno veći i u Dubrovniku i opet se vraćam na Slavoniju, kod njih vjerovatno ne, nego što je bio u onoj državi. Zato to da je lošije, da je, pustimo mi priče. Pa je onda dobro? Pa nije dobro. Može biti puno bolje, ali je isto tako puno bolje nego što je bilo. Puno bolje nego što je bilo. Preduvjeti da idemo dalje. Ono što smo imali u Domovinskom ratu, ono što smo imali prije Domovinskog rata, pa onda sva stradanja, patnje, jadi u Domovinskom ratu. Ono što se napravilo, a evo sad idu nove generacije, već stasaju oni koji se nisu ni rodili kad je bio Domovinski rat. Mi smo svoje, ja barem za sebe mislim da sam napravio neki okvir i da je to. A nam novim generacijama je da nastave, da popravljaju. Normalno je da mlade generacije će se uvijek boriti protiv ovih starih. I vazda će misliti da znaju bolje i to je tako, to je cijena i jedini način da idemo naprijed. Zaključno. Država je tu. Izvolite. Državu imamo zaključne poruke za 10 godina što možemo očekivati. Biće nam bolje, hoćemo li stagnirati ili će nam biti lošije? Stagnirati sigurno nećemo ako ne bude nekih izvanrednih događanja, sigurno će nam biti bolje. Jer kako što rekao kolega Mišo, dolaze mlade generacije neopterećene prošlošću, mislim da će one to preuzeti u svoje ruke. Tržišna ekonomija nije jednostavna, nije lagana, ne snalazi se svak u njome, svak nije isto i sposoban. Ali mlade generacije školuju i pripremaju, mislim da Hrvatska ima svijetlu budućnost, moje osobno mišljenje. Vi se isto slažete. Mi smo na kraju ipak smo kočničari. Mi smo sad kočničari. Jer smo došli u te životne godine kad smo dali svoj maksimum i sad pomalo kočimo. Pa dobro, on je mlađi, jel? Evo i onaj, samo da vam kažem kako ja to vidim. Evo, pred mirovinu još godinu dana i imat ću sve uvjete za redovitu mirovinu. Ja sam i danas zajedno s ravnateljicom radio na pripremanju ovog programa koji nismo mogli realizirati zato što ne radi, ne vozi žičara, tvrđava se raspada, pa peremo, pa čistimo, pa pripremamo. Ali u svakom slučaju bavimo se Domovinskim ratom, nastavit ćemo se baviti Domovinskim ratom nakon nas. Će doći generacije za koje vjerujemo da će imati razloga da se vrate i da se obrate tom vremenu da bi ga upotrijebili za svoju bolju budućnost na način kako im to bude odgovaralo. Ali temelji su tu. I to je najbitnije, da imamo postavljene temelje. Pa. Hvala vam obojici puno što ste došli u Točku gledišta danas na državni praznik. Nadam se da ćemo se opet sresti nekom drugom prilikom. Hvala vam i pozdrav svim gledateljima. Hvala. Cijenjeni gledatelji, hvala što ste bili uz program Dubrovačke televizije i Točku gledišta. Srdačan pozdrav.